Kanada nije momčad koja se zna braniti, za razliku možda od Maroka nekih. I onda je to nama isto ovoga išlo u prilog. To smo mi mogli lakše doći do nekakvog prostora, do onih međuprostora, da se napravi taj višak, da uvijek imamo rješenje kome dati loptu i da se osvaja prostor, da se dolazi tamo u zadnju trećinu na suparničkoj polovici. Spominjete obojica Kovačića, je li ovo bila jedna od, ako ne najbolja, jedna od najboljih njegovih utakmica za reprezentaciju? Ma sigurno da je, po meni je Kovačić je odavno potvrđen igrač. Malo mu fali taj kontinuitet u reprezentaciji, ali moramo isto tako reći da je on došao iz lagane ozljede u Chelsea, nije baš bio potpuno ni spreman. Kovačić je igrač koji nam treba, koji svojom prodorom, odnosno brzinom s loptom u nogama, može probiti svaku veznu liniju na svijetu i kad on to napravi kao što je radio sada, onda je puno problema u protivničkoj obrani. Kramarić mora uvijek igrati. Dakle, Kramarić je se toliko dokazao i toliko je naš najgol igrač da njemu treba naći mjesto, on treba biti tu. Ovo što je sad igrao Kramarić, nije mu to prvi put da je igrao. I ajde, bilo logično, Vlašić se ozlijedio, jedna izmjena će biti sigurno. To se znalo. Kasnije čak Dalić rekao na preskonferenciji da ima 9 sigurnih. Pa se onda špekuliralo da li će možda još neko. Međutim, najlogičnije je bilo očekivati tu jednu izmjenu i sad je bilo samo hoće li biti Livaja ili Petković i očito je procijenio Dalić da je Livaja tu isto ono što se kaže vrući i odlučio se za Livaju, ali oni su već igrali zajedno ovoga i u kvalifikacijama i oni, mislim, napadači koji razumiju nogomet, oni mogu uvijek surađivati, dakle uvijek mogu zajedno, nema to ono, dobri igrač uvijek mogu igrati zajedno, nema to ovi mogu, ovi ne mogu, mogu igrati zajedno i da su recimo igrali Ivan Petković isto bi dobro završio.